Poštovani gledatelji, dobar vam dan s palube Jadrolininog trajekta koji nas vodi s otoka Brača, jednog od 50-ak nastanjenih od ukupno 1200 hrvatskih otoka. Upravo problem otoka, velikih i malih, od energije do očuvanja okoliša, tema je kojom otvaramo današnje more. A nas je put vodio u Postira, malo mjesto u kojemu je dio djetinjstva proveo i veliki Vladimir Nazor. Ako ostanete s nama idućih 30 minuta, upoznat ćete i jednu od posljednjih živućih plemenitih periski u Jadranu, a vodimo se i na Kretu u Egejskom moru. A da ne otkrijemo više, zaronimo zajedno. Hrvatska ima više od 1200 otoka, od kojih je 50-ak naseljeno. Veliki ili mali, otoci dijele većinu problema, pa je Međunarodna konferencija Otoci svijeta, koja je u Zadru okupila 120 znanstvenika sa svih strana svijeta, posvećenih upravo otočkim pitanjima, bila sjajna prilika za razmjenu iskustava i postavljanje temelja politikama koje bi trebalo osigurati očuvanje otočkog života kakvog danas poznajemo. Domaćini sa Zadarskog sveučilišta potrudili su se gostima organizirati zanimljiv program, pa je tako dio predavanja premješten na atraktivne otočne lokacije. Mi smo ih pratili na PAG, gdje ih je dočekala veličanstvena prezentacija tradicije i kulture. Međunarodno udruženje malih otoka okuplja znanstvenike koji se u sklopu svojih područja bave specifičnostima otočnog života. Cilj im je potaknuti široku znanstvenu raspravu o temama koje se tiču malih otoka, uključujući pitanja okoliša. Ljudi s otoka unatoč razlikama dijele iste izazove. To su dijelovi zemlje okruženi vodom, stoga je iznimno važna ta veza s morem, koja je veza između otoka i kopna. Ljudi koji žive na otocima često misle da su njihovi problemi jedinstveni, ali kad se susretnu kako bi o tome raspravljali sa stanovnicima drugih otoka, otkriju da nisu sami i da mogu primijeniti slična rješenja. Zbog toga udruženje malih otoka i postoji, kako bi promicalo proučavanje otoka za otoke. No uvijek se ponajprije radi o ljudima, otočanima. Pa tko su boduli? Danas mislim da bi mogao biti brand zbog toga što otočno znanja, vještine i življenje na otocima im je dalo nekakve prednosti koje u današnjem svijetu, pogotovo u ovakvim ekološkim katastrofama, bodili su uvijek naučili živjeti u nekakvim svojim zatvorenim otočnim resursima, pa mi od njih mi mogli jako puno naučiti kako se živi u omeđenom otočnom prostoru sa ograničenim resursima i znanjima. I sačuvati neku svoju kulturu, identitet koji je drugačiji i poseban. Da su otoci, osobito oni maleni i udaljeni, u nepovoljnom položaju u odnosu na kopno, pokazuje primjer sa Sjevernog mora. Govorio sam o tome kako su Šetlandski otoci označeni na kartama. Kartad su smješteni na pogrešnom mjestu, kartad na istoku, kartad na zapadu, iako su zapravo sjeverno od Škotske, a kartad ih uopće nema na karti. Šetlanđanima je to pomalo smetalo, pa su se izborili za to da se u škotski zakon o otocima unese članak o obaveznom ucrtavanju Šetlanda na pravo mjesto. Pogled na program ovogodišnje konferencije ne nudi previše optimizma. Na otoci krize, otoci emigracija, depopulacija, utjecaj turizma na otoke koji može biti pozitivan ali i negativan. Tako da evo, razmijenili smo jučer tijekom dana i jutros doista iskustva sa kolegama iz cijeloga svijeta po tim pitanjima. Unatoč velikoj udaljenosti na kojoj se otoci nalaze diljem svijeta, oni dijele nevjerojatno puno sličnih trendova i demografskih i gospodarskih, pa čak i kulturoloških. Kad slušate iskustva sa drugih otoka, ne možete vjerovati da negdje tamo na drugom kraju svijeta, na Pacifiku ili na usred Atlantika, znači otoci se suočavaju sa praktički istim problemima kao i naši otoci. Znači otočani definitivno dijele istu životnu sudbinu ili vrlo sličnu, pogotovo kad su u pitanju mali otoci. I zato je ovo važno okupljanje. Ako se o otocima ne razgovara, izostat će i razumijevanje specifičnosti problema s kojima se otočani suočavaju. Stoga bi rezultat ove konferencije trebalo biti jasnije i glasnije formuliranje problema kako bi ih bolje razumjeli oni koji ih mogu rješavati. O
Otoci predvodnici čiste energije. Dobra je to zamisao, ali još je bolje što je to naziv projekta koji se provodi. Pokrenula ga je udruga Pokret otoka, kojoj je među ostalim cilj na sve naše otoke dovesti čistu energiju. Nakon što su nedavno izmijenjeni pola stoljeća stari podmorski 110 kilovoltni kabeli između kopna i otoka, otočani su dobili najsuvremeniju i ekološki učinkovitiju energetsku tehnologiju. Promjenom 43 km podmorskih kabela uspostavlja se dvostruka veza poput energetskog autoputa, koja omogućava brzi protok energije i u suprotnom smjeru. Poticaj to otočanima na proizvodnju energije, koju bi onda mogli slati i na kopno. Dodatni poticaj okretanju ekologiji i samoodrživosti je i projekt pod nazivom Otoci predvodnici čiste energije, kojeg provodi Pokret otoka. Financirano od Ministarstva regionalnog razvoja EU fondova i u suradnji sa 9 jedinica lokalne samouprave sa otoka Visa, Korčula, Brača i Hvara iz Splitsko-dalmatinske županije. Radi se o projektu koji ima više aktivnosti. Izdvojila bih savjetovanje, edukaciju jedinica lokalne samouprave, javnih institucija i građana o postavljanju solarnih elektrana i provedbi energetske tranzicije uopće na otocima. I ono što je isto važno je edukacija srednjih škola, odnosno učitelja u srednjim školama. Namjera je poticanje uvrštavanja zelene tranzicije u školske kurikulume, kako bi najmlađi što prije krenuli ekosmjerom. Temelj čiste energije i održivosti na otocima – solarna energija. Na taj način osiguravamo smanjenje troškova električne energije, koji su, kao što znamo, u posljednjih mjeseci naglo skočili, a skakat će još više. Zapravo je hitno osigurati smanjenje troškova i samoodrživost zgrada i kućanstava, samim tim i povećavati konkurentnost turističke destinacije. Potpuna energetska neovisnost otoka sasvim je sigurno još daleko, jer bi to značilo da su sva kućanstva, javni i poslovni objekti samoodrživi, te da i promet krene ekoputem. No i male su promjene, koraci na bolje. S obzirom smo na samom početku, još uvijek na prste jedne, dvije ruke možemo nabrojati kuće i zgrade koje su postavile solare, električne automobile među otočanima još uvijek nemamo ni infrastrukturu, govorimo zapravo elektrifikaciji, odnosno prelasku na obnovljive izvore energije cijelog pomorskog prometa, koji je najveći zapravo zagađivač trenutno, tako da mislim da možemo govoriti o narednih 10, 20, 30 godina energetske tranzicije, a o baš potpunoj samoodrživosti to je već malo dalja budućnost. Kad već turistima tako umješno prodajemo sunce i more, mogli bismo to sunce početi i sami bolje koristiti. Postira, maleno mjesto na sjeveroistočnoj strani otoka Brača. Poznato po poljoprivredi, ribarstvu i turizmu, ali i po još jednoj veoma bitnoj stvari. To je rodno mjesto velikog pjesnika Vladimira Nazora. Rodio se upravo u ovoj kući. A mi smo u posjetu osnovnoj školi koja nosi njegovo ime. A ovo je školski voćnjak i povrtnjak. Vrijedne male ruke brinu o maslinama, mandarinama, narančama, limunima, blitvi, salati, tikvicama. Na masline su najponosniji. Imamo oko 35 stabala maslina, vrlo su niske da se mi ne bi ozlijedili. Imamo 3 zlatne medalje. Medalje su osvojene na noćnjaku, natjecanju maslinara i uljara. Najbolje ulje u žestokoj konkurenciji. Inače, Postira su mjesto poznata po maslinama i maslinarstvu i želimo tu tradiciju od malih nogu, nek se stječu iskustva, znanja, nek se ono što nauče kući prenese u školu, nešto iz škole prenosimo i doma. Naprimjer, taj ekološki uzgoj, to nam je vrlo bitno. Nešto što mi u školi radimo, želimo da se prenese tradicija i nešto novo. I eto, rezultat je tu, 3 zlatne medalje. Najvažnije je od malih nogu steći navike i naučiti kako o maslinama brinuti. Beremo masline, zabavljamo se, skupljamo sve skupa. Jednu posebnu zgradu gdje se sve to usitnjava, pretvara i tako dobijemo maslinovo ulje. Kad narastu masline, onda ih beremo, pa od toga napravimo maslinovo ulje i doniramo u Bračke pupoljke. I to nije sve. Ovdje imamo naše proizvode koje smo sami proizveli od našeg voća, na primjer. Također sudjelovali smo u projektu S riba mogu sve. U tom projektu smo imali radionicu u kojem smo od keramike izrađivali nekakve ribe i učili kako se, na primjer, pletu ribarske mreže i slično.
a Ana i Nora Matulište i Izabela Kusanović od tune donirane od postirske tvornice Sardina rade ukusnu paštetu u slas svojih školskih kolega. Evo i tajnog recepta. Tunu, maslinovo ulje, jaja, da začine i onda to blendamo. Sve je to dio jednog hvale vrijednog projekta koji vraća ribu na jelovnike, ne samo školske. Projekt s ribom mogu sve je partnerski projekt kojega provodi naša škola zajedno sa srednjom školom Brač i Supetra. Cilj projekta jeste konzumacija ribe i ribljih proizvoda kod djece i mladih. Našim primjerom pokazati drugim školama i drugim mladim ljudima i njihovim roditeljima koliko je važna zdrava prehrana. Postirska osnovna škola jedinstvena je na otoku Braču. Naša škola ima jedina zlatni status na Braču. Mi se brinemo o prirodi, o našem okolišu škole i kroz razne projekte sudjelujemo u očuvanju našeg okoliša. Kompostiramo, recikliramo, radimo neke predmete od starih paleta pa smo izradili ovaj vlakić, skupljamo smeće. Kad se male ruke slože, sve se može, a ovdje su 132 para vrijednih malih ruku. Mali je ovo djelić onoga što rade i čime se bave, a o njima ćemo sigurno još puno toga čuti. Baš kao što smo i od ovog velikana čije ime njihova škola nosi. Prije 5-6 godina, zahvaljujući profesorici Ivni Bučan, radio sam priču o velikom povratku periske u Kaštelanski zaljev. Njihov broj toliko je bio veliki da se populacija mogla vidjeti čak s obale. Danas je ta priča skroz drugačija. Nećete vjerovati, ali na čitavom dijelu hrvatskog dijela Jadrana tek je 20 živućih periski. Danas se periska nalazi na rubu izumiranja. Dogodilo se to da taj parazit djeluje na to da ona izgladnjuje i uz ostale patogene, mikobakterijum, jednu bakteriju, uslijed povećanja temperature mora i tako dalje, ona se prestaje hraniti i umire. Ova periska za sad je jedina živuća jedinka te vrste školjke od Dubrovnika do Zadra, uključujući sve otoke na tom području. Mi smo u crnom scenariju i crveni alarm je već uključen. Vrsta je prošle godine uvrštena među kritično ugrožene vrste IUCN-a. Prije to nije bila. Dakle, sada je trenutak da poradimo na očuvanju tih jedinki koje su ostale. Iako je pomor periske krenuo 2016. godine u Španjolskoj, nitko nije očekivao da će u kratkom vremenu nestati gotovo sve plemenite periske i u Jadranskom moru. No već 2019. godine postavljeni su upravo u Omišu i prvi kolektori za prikupljanje ličinki. U Omišu se događaju nevjerojatne stvari. Prvo smo 2019. pronašli jednu ličinku plemenite periske u našim kolektorima koje smo postavili. Bili smo jedni od prvih koji su postavljali te kolektore u Jadranu. Potom evo imamo ovdje u podmorju sad i živu jedinku, negdje otprilike 3 godine staru, za koju vjerujemo da je rezistentna. Ovih dana postavljeni su kolektori i u podmorju Ščedra kod Hvara. Mi smo danas postavili 3 niza. Na svakom nizu su ukupno 4 kolektora, znači 12 kolektora će do jeseni plutati u struji mora i nadamo se da ćemo na njima zateći živu ličinku plemenite periske. Iako pomalo izgleda zastrašujuće, periska je nježna školjka. Ova omiška ograđena je kavezom. Jedna kolegica je to zgodno nazvala šatorčić. Dakle, taj kavez je poprilično otvoren da može slobodno cirkulirati more kroz nju. Kroz njega i na taj način ona je minimalno ugrožena tim kavezom. Danas se periška nalazi na rubu izumiranja. To je vrsta, moramo to tako reći, da imamo 20 živih primjeraka za koje znamo u hrvatskom dijelu Jadrana. Od tih 20 neki smo zaštitili kavezima da ne bi bili uništeni ljudskom aktivnošću, bacanjem sidra, kupanjem i tako, oni su na malo manjoj dubini. A druge koje nisu toliko ugrožene, nisu zaštićene sa
kaveza. Kada će populacija opet postati brojna i hoće li se plemenita periska uopće vratiti u naš Jadran? Što će biti s ostatkom ekomorskog sustava? Pitanja su na koja još nitko ne može dati odgovor. Možemo se samo nadati, poručuju svi uključeni u projekt očuvanje plemenite periske u Jadranskom moru. Toplo je, čisto je, vjetrovito je, plavo i prekrasno, baš kao Jadran. No iza mojih leđa nije naše more, nego južno Egejsko. Ekipa Hrvatske televizije je na Kreti sa znanstvenicima i predstavnicima morskih zaštićenih područja iz nekoliko zemalja Sredozemlja. Oni su ovdje kako bi o zaštiti mora i riba razgovarali s onima koji s tim morem i uz more cijeli život žive. U Samariji smo, nacionalnom parku i zaštićenom morskom području. I ondje i u Sredozemlju ribe je sve manje i od ovog se posla sve teže živi, govore profesionalni priobalni ribari. Rješenje bi bilo smanjeno izlovljavanje, a možda i osnivanje svojevrsnih rezervata. Najveći je problem nedovoljna provedba zakona. Moramo zaustaviti pretjerani izlov, posebno kada je riječ o velikim brodovima. Oni love i kada to nije dopušteno, kada riba prepuna ikre. Upravo zbog iskustava i mišljenja profesionalnih priobalnih ribara došli su predstavnici zaštićenih morskih područja na Kretu. Cilj im je poboljšati suradnju što se 10 godina pokušava projektom koji se provodi u 7 zemalja na Sredozemlju. U biti to znači da se ribare sluša, da se sluša teren, da se vidi što se događa na terenu i da se na temelju tih informacija od strane ribara odluke oblikuju i onda donose u suradnju i sa znanstvenim institucijama i sa upravljačkim tijelima. Svim partnerima na ovom projektu, znači svim zemljama koje sudjeluju na ovom projektu, pa tako i Hrvatskoj, itekako nam je stalo da ribe i dalje imamo i u moru i dovoljno na našim tanjurima. Proces je pokrenut diljem svijeta, nastavlja predstavnik organizacije koja se zaštitom prirode bavi 60 godina i jedna je od partnera u projektu. Ribare se uključuje u nadzor mora i prikupljanje otpada, čime oni pridonose poštovanju zakona o ribarstvu. U Telaščici smo imali veliki uspjeh s projektom. Uspostavljena je odlična suradnja s ribarima koji su isprobali nove tehnike lovljenja ribe. Čak su zatražili da se poveća zaštićeno morsko područje, što je neobično jer to znači proširenje regulative. Ribari u Hrvatskoj shvatili su da im je to u interesu. U sklopu 7-dnevnog boravka na Kreti predstavnici Francuske, Italije, Grčke, Albanije i Hrvatske učili su o metodama upravljanja morem, među ostalim o ekološkoj procjeni ribljeg fonda. Zaronili smo kako bismo ih naučili kako prepoznati ribu i obilje u moru, kako procijeniti ulov te njegovu ekonomsku vrijednost. Učimo ih i kako procijeniti društvenu važnost suradnje s ribarima. Vrlo je važno da s ribarima upravljamo našim područjem. O moru ovisi mnogo ribarskih obitelji, zato ih želimo uključiti kako bi nastavili ribariti. U dobro vođenim zaštićenim morskim područjima, kakva su i naša u Hrvatskoj, biomasa ribe povećala se za 10, a veličina velikih vrsta za 3-4%. Dobila se zdrava i samoodrživa populacija, a ličinke i oplođena jajašca odnose se na nezaštićena područja. Zdravija morska zajednica može pomoći rastu lokalnog gospodarstva, a u zaštićenim morskim područjima to se savršeno može vidjeti. Štiti se bioraznolikost, pa morska populacija doslovno procvjeta. Lokalni ribari mogu izloviti više ribe nego u područjima koja se previše eksploatiraju, a turisti mogu uživati u bogatom morskom krajoliku. U Grčkoj je sve manje priobalnih profesionalnih ribara. U Samariji samo ih je 5, a rekreacijskih je gotovo 10 puta više. Priobalno ribarstvo u Francuskoj ima isti problem i s krivolovom. Europskim i francuskim zakonima tomu se pokušava stati na kraj, ali nemamo dovoljno ljudi koji bi ih provodili. U odnosu na broj profesionalnih ribara, ilegalnih je od 30-40%. Iskusan instruktor ronjenja upozorava i na opasnost koja je Južni Egej doslovce opustošila, a došla je i do Jadrana.
U moru je samo riba lav koja ubija sve ostale, jede sve, nema prirodnih neprijatelja i to je ovdje velik problem. Zato je važno uspostaviti snažnu zaštitu naših vrsta. Imamo isti problem s ribom lav u Meksičkom zaljevu. Ondje se ljudima sada plaća da ih love. Ta riba ima golem utjecaj na okoliš. Regulirati ribarstvo na održiv način, omogućiti ribarima da sudjeluju u odlukama koje se na njih odnose. To je ključno u opstanku Sredozemlja i svjetskih mora. Rješavanje problema najprije u zaštićenim, a onda i na ostalim područjima, zaključak je Skrete, jamstvo je bogatog ribljeg fonda, kvalitetnog života zajednice i zdravoga mora. Ovo je nekad bila i torba i kufer. Putovala je u njoj i blitva i odjeća. U Mrljanama na otoku Pašmanu ponovno je oživjela baš kao i neki drugi predmeti. Nije lako u grmlju travki pronaći onu pravu, ali u igranom oku to nije nikakav problem. A, evo je. Evo site. Biće posla, ja ti kažem. Evo je, na. Evo sita. To je ta sita koja raste između vode i mora di se miša. Nakon prvog odabira ide i drugi krug. Koliko vidimo, ovdje ima i muške site i ženske site. Muška sita je da se more plesti. Ona je ko špak, tako da se ona more savijati, što se plete. Prije pletenja ubrane travke moraju u more. Evo, nju ćemo potopiti. Ona ovako mora biti jedno 7 dana, ne u vodi, nego u moru. Jer more ima svoju žilavost i ona daje njoj kvalitetu pletenja i za sve što treba. Plete se, stavi se. Evo ovako, vidite. Ide jedna napred, druga nazad. I sad se stavi između te dvije, tri ove grančice i sad se napravi. Ova prednja ide napred, a ova ide nazad. I onda se to mora močiti u moru. Isto se mora močiti u moru da bi to bilo elastično. Da bi bilo elastično i da bi se nabilo na obruč od tog sita. Nekad je to bilo uobičajeno kućno pomagalo. Gotovo da nije bilo povrća koje ovdje nije boravilo. A sad ćemo pokazati kako se to nekada radilo. Čičvarda, bob, biži i tako dalje. Evo. To se strojilo se, u stvari strojilo se, mi kažemo to. Strojilo se i to je bilo sito, rečemo srdele. Srdele kad kupite, stavite ovu sikicu, samo par puta napravite i sve ona lustre iduća od srdele. Ne tako davno nije bilo kuće na otoku koja nije imala pletenu košaru, barem njih nekoliko. To je početak rada sprte. Imamo... Moramo uzeti 6 drvrca ovakvih, debelih. 3 se probruše kroz sredinu, otvoru se, a 3 se stavu kontra i onda se plete. A ovo su šibe, ovo se zove mrta, mi kažemo mrta. Ona kad se stavi u more, ja je i kuham doma i onda je savitljiva ko špag. Ovo je služilo prije 40-50 godina, služilo kao kofa. Nosile su se smokve, pomidori, pa i dan danas, recimo, pokoja žena sa Ugljana i Pašmana dođe u Zadar sa ovom kofon. I ja sam otišao iz Mrljana u Rijeku, trbuhom za kruhom, 63. godine, stavio robu gore, stavio lancun i to je to. Kofera nije bilo. I to je tako. Nekad predmeti široke namjene žive novim životom. U rukama onih koji čuvaju darove predaka. More i plivanje bili su mu prva ljubav. Još kao dijete iz rodnog Vrbanja, jer nije bilo prijevoza, pješačio do staroga grada. Susjedi koji su ga sretali s ručnikom preko ramena, govorili bi, mali briškula ne može bez mora. A on je samo želio plivati i plivati. Bio je višestruki prvak Hrvatske, ali i Jugoslavije u bazenskom plivanju. Preplivao je La Manche i Gibraltar,
no ostao je skroman i samozatajan. A on je Toni Pavičić-Donkić, nadimka Briškula. Plivao je i zimi i ljeti, njemu vrijeme nije bilo važno. Osvojio je brojne medalje i priznanja diljem svijeta. Jedan je od najtrofejnijih i najboljih plivača i maratonaca u povijesti Republike Hrvatske. Broj osvojenih medalja i ne zna jer plivao je iz zadovoljstva. Ja i moja djeca, 4-6 godina, jednostavno smo 2-3 dana skupljali to po nekim škafetima. Ovo ono našli i otkinuli ove neke ove trakice i spajali i stavili na dio toga na ovu ploču. Ove medalje bit će djeci podsjetnik na tatine uspjehe. Za sve medalje koje su još po škafetima bilo bi mu malo još 10 ovakvih ploča, no izabrao je neke od najdražih. Prvak Jugoslavije ili Hrvatske ili šta ja znam prvak Francuske ili ove dole koje su sa trakicama, to su sa svjetskih prvenstava veterana gdje se mogu podići da sam više puta, više godina top 10 u svijetu u zadnjih 15 godina recimo. Svaka medalja priča svoju priču. Bila sa Švicarskih jezera gdje je živio više od 20 godina ili sa svjetskih i domaćih maratona ili iz hrvatskih bazena. Posebno 90. u Rijeci na prvenstvu Hrvatske gdje sam u 3 dana 5 zlatnih medalja osvojio. I nekad u mom plivačkom klubu Jadran iz Splita. Ispunio je i svoju dugogodišnju želju i preplivao La Manche, što drži krunom svoje karijere. U to vrijeme je plivao tada i Rogošić i nije toliko, možda bilo toliko i razvikano tada, to 2003. 4. 5. I onda sam ja 6. odlučio, 2006. znači točno prije 16 godina plivati. Znao sam da će biti jako dobro vrijeme jer sam očekivao vrijeme ispod 10 sati. To je stvarno, to je top, to je dan danas top vrijeme u tim preplivavanjima od 2200 uspješnih preplivavanja. More mu je bilo život i izazov i uvijek ga je vuklo naprijed. Tako je preplivao i Gibraltar. Gibraltar sam bio rekordnom plivanju praktički. Na pola puta sam imao problema sa nevremenom i zbog toga je to se izjalovilo nekako, ali dan danas je među top 12 svih vremena o 700 preplivavanja moje vrijeme. To znači mogu sa 3 sata i 9 minuta. Isplivao je više od 60 maratona diljem svijeta, među njima i 2004. i Vis Hvar, te 12 puta Faroski maraton, gdje mu nije bilo važno pobijediti, nego nastupiti. Odmah sam krenuo sa maratona 82. I evo već 40 godina, od tada slavim takozvani neki jubileum, potajno sam sa sobom, preko 60.000 km iza mene i na mojim leđima, tako da je to u tih 40 godina neka relativna brojka, ali najdraži možda La Manche gdje bi opet otišao i gdje bi se rado sukobio sa tim svim neprilikama koje me tamo čekaju. Sudjeluje u humanitarnim akcijama, posebice za udrugu Daj 5 za perle, a radi i na zanimljivom projektu baš za tu udrugu. Radi se o podmornici koja je mini dronu koja je sa 100 metara kabela povučena dole i znači za poduku više djeci pokazivati znači temperatura mora, prljavština u moru, ribice i tako dalje. Slikanje je nakon plivanja njegova druga ljubav. Tu je pronašao ravnotežu između plivanja, posla i drugih obveza, a imao je nekoliko zapaženih samostalnih i skupnih izložbi u Švicarskoj, Italiji i Hrvatskoj. Nije mi dan ispunjen ako nisam napravio 5-6 stvari tokom dana i znači to je slikanje, među ostalim u večernjim satima, kasnim večernjim satima. Svestrani Toni napisao je knjigu o svojim preplivavanjima pod nazivom Mont Everest Horizonta. I za kraj emisije jedna lijepa vijest s Korčule. Dvije glavate želve, Luka Amadeo i Mini Koko, u potpunosti su se oporavile u Centru za oporavak morskih kornjača Akvarium u Puli i bit će večeras vraćene u akvatori Korčule gdje su i pronađene i spašene prije nekih godinu dana. Više o tome naravno u nekoj od naših idućih emisija More. A do tada, hvala što ste bili s nama i ove nedjelje i doviđenja.